u Budvi, gradu, sunca i mora. San o vlastitom domu ne bi trebao biti samo san. Zaslužujemo priliku da gradimo novi život. Svakim danom naši sugrađani se bore da nađu svoje mjesto u našem gradu. Stanovi su više od zidova i krovova. Oni su temelji naših života, mjesta gdje rastemo, volimo i sanjamo. Zato sutra, u partnerstvu sa Udruženjem podstanara Crne Gore, započinjemo izgradnju novih domova. Stambene zgrade dizajnirane da budu dostupne, moderne i inkluzivne, gdje svako može pronaći svoj kutak. Koji je naš cilj? Formirati zajednicu u kojoj svako ima svoj dom, u kojoj mladi ne samo da ostaju, već i prosperiraju. Gdje stanovanje nije briga, već osnovni kamen naše Budve koja odlučuje. Pridružite nam se u izgradnji Budve, gdje se Crna Gora i svijet sastaju, gdje svako ima šansu za svoj dom. Zaokruži broj 2. Ojačaj, obnovi, oživi. Budva odlučuje. Demokrate, ojačaj, obnovi, oživi. Budva odlučuje. Đorđe Zenović. Broj 2.